Tu ste sad iskoristili dva pojma, stanove i kuće u najmu, to su dvije različite kategorije. Dakle, ovdje govorimo isključivo o stanovima u stambenim zgradama. Oni su kao zakonski prepoznati kao zasebna kategorija. Dakle, ono što je naša prva obveza, prvi korak je da momentalno promijenimo model, koncept i način razmišljanja i da svi mi skupa shvatimo da je taj suživot jako bitan, kao što sam rekao ranije, i da zaustavimo, odnosno ne nužno zaustavimo, ukoliko građani u jednoj zgradi dijele viziju da tim poslom svi skupa se bave i tako dalje, onda će to biti mogućeno ako imaju naravno suglasnosti. Ali u konačnici ono što je s pozicije turističke politike, dakle, smatramo da turistima nije mjesto u stambenim zgradama, turistima je mjesto u turističkim zonama, u hotelima, u kampovima, u svim objektima koji, i prostorima koji su prostorno planski definirani za turizam, u ugostiteljskim objektima i tako dalje, a našim građanima u stambenim zgradama je potreban mir i kvaliteta života na način da taj turizam njih tu ne ugrožava. I sukladno tome ta odluka je donešena i to će biti lako vezano za vaše prvo pitanje. Neće to biti uopće teško upravljati s time, zato što u procesu kategorizacije i minimalno tehničkih uvjeta to će biti jedna od obveza koja će se morati dostaviti i tako dalje. I prvi korak je to zaustavljanje sada, dakle, svega ovoga uvjetno rečeno novog. A mi imamo već u Zakonu o ugostiteljskoj djelatnosti, dakle, dio koji se odnosi na rekategorizaciju i budućim izmjenama, ja sam spomenuo i zakon iz domene turističke politike, gdje ćemo uzeti u obzir u procesima rekategorizacije, eventualno i sve ovo ostalo, ali to je nešto, sve to skupa jedan dugoročni proces. Prvi korak je sada ovo, zaustavljanje svega ovoga novoga, a ovim svim ostalim ćemo se baviti u vrijeme kako to bude bilo prikladno i na način da ne ometamo i da ne urušavamo cijeli sustav bilo kojih dionika, bilo da govorimo od tih pružatelja usluga do ipak kapaciteta koji se nalaze na području određenih gradova, općina i tako dalje.